Nakon ljeta ispunjenog dobrim programima, Kostrena ne miruje ni u jesenske dane. Kostrensko leto je završilo i kalendarski i programski i započinjemo sa našom najdugovječnijom kulturnom manifestacijom Jesen u Kostreni. Ove godine 23. izdanje Jeseni u Kostreni započelo je već 20. rujna promocijom knjige našeg doktora Vjekoslava Bakašuna Kostrena moje mladosti. Bilo je jako zanimljivo prisustvovati toj promociji jer moram napomenuti da je to osoba koja ove godine slavi svoj 95. rođendan i zaista je bilo inspirativno poslušati njegova sjećanja na Kostrenu. Odmah nakon toga započeli smo sa prvom predstavom od ukupno 7 od ovogodišnje jeseni u Kostreni, ljubavna pisma. I sada, evo ovoga vikenda, nastavljamo odmah dalje, 29. rujna, kada udari Južina, jedna komedija koja nam, evo, već je skoro pa rasprodana, pa onda mi je uopće žao i najavljivati, ali svejedno, još je malo mjesta ostalo, pa možda nekome posluži. U principu je Jesen u Kostreni sklop kazališnih predstava. Ove godine smo se odlučili da to bude više komedija nego drama, pa evo samo jedna monodrama, a ostalih 6 komedija, tako da nastavljamo i dalje. Dolazi nam u goste i Richard, ja vjerujem da vaši gledatelji znaju tko je on, i sve to skupa traje do 11. studenog ove godine. Sve predstave se održavaju u Narodnoj čitaonici u Kostreni s početkom u 20 sati, a s kupnjom ulaznica posjetitelji dobivaju i vrijednost više. Ulaznice se mogu kupiti online na ulaznice.hr, a mogu se kupiti i osobno u Kući kostrenskih pomoraca u redovno radno vrijeme, to je četvrtak, petak i subota. Svi koji kupe ulaznicu za manifestaciju Jesen u Kostreni automatski dobivaju besplatan ulazak u Kuću kostrenskih pomoraca. Kuća kostrenskih pomoraca puna je zanimljivih priča, a Jesen u Kostreni i ove je godine manifestacija koja se ne propušta.